Koronavirus odgodio je i otkazao sve sportske aktivnosti. Nema više utakmica, nema ni službenih treninga u klubovima. Mnogi sportaši vratili su se svojim kućama, a među njima i mladi labinski rukometaš, novi reprezentativac Fran Mileta, koji je prošle sezone, dakle u ljeti, prešao u našički Nekse. Fran, kako je opet biti kući? Pa lijepo je stvarno vratiti se i... Iako zbog koronavirusa, lijepo je doći ponekad kući i iskoristim nekad i slobodne vikende i potegnem tih 3-4 sata do doma i stvarno lijepo biti doma. Šta za vas sportaše znači ova velika pauza zbog koronavirusa? Pa to je jedna velika pauza i teško će biti jer nakon te velike pauze treba se opet vratiti vrhunskim utakmicama i evo nismo bili u dodiru s loptom neke tehnike. Već jedno, evo, skoro mjesec dana, tako da to će vjerojatno biti sigurno veliki minus za sve rukometaše, ali što se tiče fizičkog dijela, dobili smo program od našeg trenera koji nam je sprintao i poslao program u grupi i vjeruje, ima povjerenja u svakog igrača da će to odraditi, da kad jednom, kad nestane ovaj virus i kad počnemo opet trenirati i biti svi doći fizički spremni, a onda ćemo raditi taktiku. I što radiš sada kad si kući? Kakav je taj program? Kako izgledaju tvoji dani? Pa evo, malo spavam napokon, malo više i odradim trening. Evo, jedan dan radim trčanje, mislim da svako može otići u šumu, negdje u prirodu sam i odraditi nekih 15-20 minuta nekog trčanja. A drugi dio je malo fizički, isto sklekovi, trbušnjaci, neke vježbe. Mislim da se može i bez teretane odraditi vrlo dobar trening kući. Jako je veliko područje okolo za, da. Za hodat. Da, tu trče, da tamo, čak do Vinaža, do Iskre, da, da, da. Evo, iza tebe je prva polusezona u Nekseu. Kako si se gore snašao u Našicama, jesi zadovoljan? Pa evo, došao sam, da, ove sezone u 8. mjesecu. Velik korak odlazak od kući, novi klub, novo okruženje, puno jača liga, tako da trebalo mi da sigurno jedno mjesec, dva, da se naviknem i na život, a i na trenera, a i na tu novu jaču ligu. Pa evo, nakon sad već evo, 4. mjesec, mogu reći da su me i dečki lijepo prihvatili. I trener Hrvoje Horvat, stvarno vrhunski trener, stvarno nemam riječi. I sve super, zadovoljan sam jako. Zadovoljan sam minutažom u pa SEHA ligi. S obzirom, malo je SEHA liga promijenila svoj, nije kao prošle godine, sad su dvije manje grupe, po jedno 6 ekipa. Manji broj utakmica, nismo uspjeli ući u EHF Cup, tako da je manji broj utakmica, ali ove utakmice što smo igrali, stvarno, ja evo Vida igra desno krilo, moja pozicija, isto hrvatski reprezentativac, isto vrhunski igrač, ali stvarno mogu reći da dijelimo minutažu i ne mogu se stvarno požaliti na taj dio. Izbornik Lino Červar bio te pozvao za Evropsko prvenstvo, bio si u širem krugu kandidata, međutim, tvoja ozljeda te spriječila da završiš pripreme ili da možda zaigraš i na Evropskom, pa jesi li sanirao tu ozljedu, nadaš li se ponovnom pozivu i nastupu možda na olimpijadi iduće godine u Japanu? Pa tako je, ozljeda se dogodila, sanirao sam je, sad je sve u redu, igram već zadnjih skoro 2 mjeseca, tamo od negdje početkom drugog sam počeo ozbiljno, pa mislim da je san svakog igrača, ja i uvijek se lijepo nadat nekakvom takvom pozivu, ali evo, odgodila se olimpijada i za godinu dana, više vremena za trenirat, za ojačat i za biti još bolji i nadat se pozivu, te možda i nastupu. Jesi li u kontaktu sa izbornikom? Pa trenutno nisam. Dobro, Horvat je njegov pomoćnik, pa vjerojatno bi informacije. Horvat prati, svi to prate, tako da i Lino Červar nas, ono, tako, zato služe ta okupljena tijekom godine, da nas on vidi kako mi napredujemo, kako mi radimo. Dobro, ti si mlada, imaš tek 19 godina, uskoro ćeš 20, bit će vremena za olimpijade, ako ne za iduću godinu, onda sigurno neku kasnije. Naravno, ako te zdravlje posluži. Pa tako je, i sad, ako ne budem pozvan u
sljedeće godine na olimpijadu. Mislim da nema veze, tako da treba još više raditi. Mislim da imam još godina kada to mogu uspjeti ostvariti. Fran, šta misliš do kad će trajati ova kriza koronavirusa i ova velika sportska pauza? Pa ne znam, stvarno ovo je jedno čudo, stvarno se dogodilo u par tjedana, stvarno sve se prekinulo, sve utakmice u svijetu, tako da nadam se da će što prije završiti da se možemo vratiti rukometnim obavezama. Koliko vama sportašima treba da se vratite u onu pravu vrhunsku natjecateljsku formu? Pa evo, što se tiče tog fizičkog dijela, rekao sam i prije, to pokušavamo održavati da nakon što se vratimo rukometu ne trebamo raditi toliko na tome nego na tehnici, ali mislim da na tehnički, pogotovo što se tiče rukometa, pucanje na gol i tako neke taktike, treba će sigurno pokojiti jedan, možda i mjesec dana. Evo, ovdje se nalazimo u parku skulptura mediteranskog kiparskog simpozija u Labinu. Jel ti fali Labin, tvoje društvo, tvoje prijatelji, si li u kontaktu sa svojim bivšim suigračima? Pa, sa prijateljima, sa rodbinom? Pa naravno, da, mi fali, naravno. I čujem se i s prijateljima i sa bivšim igračima kluba koji nisu ovdje, i ovi iz Pule, Ilija Lavrinović, Johnny Buča i Bruno Čopić. Stvarno, i ekipa je super i drago mi je da smo imali ono jedno zajedništvo kad smo igrali prošle godine Premier ligu te prvu B ligu Jug prije dvije godine. Jesam te pitao, studiraš nešto uz sport ili? Pa trenutno sam u Osijeku na izvanrednom studiju građevine, stručni smjer, 3 godine, nije malo lakše, ali stvarno uz rukometne obaveze i to nije lako uskladiti se. Znači, krenu si očevim stopama, što se tiče građevine barem. Što se tiče tog dijela, jesam, pokušat ću da barem nešto završiti. Evo, za kraj pokaži nam jednu vježbu koju izvodiš evo ovih dana dok si doma, što bi mogli ostali sportaši, ali i rekreativci i oni koji su sad u svojim stanovima. Pa evo, mislim da ovdje svako može otrčati, stvarno velik prostor i ima mjesta. Doma svako može odraditi nekoliko sklekova, trbušnjaka ili nešto. A evo i u suradnji sa 7Gom i moramo zahvaliti Alanu Jakupoviću koji je stvarno svoju teretanu možda podijelio cijelom Labinu od Girija do Bučica. Svima je dao nešto da mogu doma odraditi neke treninge. Evo, ja imam tu jednu gumu, obična guma s kojom se mi inače prije utakmice zagrijavamo. Neke obične vježbe za aktiviranje mišića, evo. Ovo. I tako ima puno, evo možemo. Tako da stvarno ima vježbi koje svako može doma napraviti, evo s pomoć jednog lastika može se odraditi. Može se odraditi vježbi, a na kraju krajeva uvijek na YouTube-u i svi znamo internet. Ima svakakvih vježbi, tako da mislim da to ne može biti problem za čovjeka koji to želi i hoće. Fran, hvala ti na razgovoru, puno zdravlja i sreće u daljnoj karijeri i nadamo se da ćemo te vidjeti na olimpijadi u Tokiju iduće godine. Hvala vama, nadam se ja.